Isi. Rođo će mordecaj, što je? Oh, uspio je. Napokon je uspio. Tko je napravio što? Izgled. Što je ovo? To je edikt. Za samo nekoliko dana, svi mi, cijela naša obitelj. Svi ćemo biti poslani na otok vječnog škakljanja. Što? Tko je ovo napravio? Oh, tko misliš? Haman, rekao sam ti da nas mrzi. Mrzi cijelu našu obitelj. I sada je to učinio. Natjerao je kralja da ovo potpiše. I svi ćemo biti protjerani. Što ćemo napraviti? To je to, ne mogu ništa. Ja sam samo čuvar. Ali ti si kraljica. Što misliš? Moraš k njemu, samo idi k kralju. Što? Zar ne znaš što se događa ljudima koji se nepozvani pojave pred kraljem? Estera! Sjećate li se, braće Peoni? Estera, nema drugog načina. Ti si jedini koji ovo može zaustaviti. Ne, neću, ako... Nisam ni željela biti kraljica. Ne. Pametan si, mordecaj. Smisli drugi način. Estera, nema drugog načina. Ja nisam bio dovoljno hrabar da odem prijatelju zbog jabuke. A sad želiš da odem do kralja. Čak i ako mi ne protjera jer sam se pojavio, zašto bi mi slušao? Mislim, Haman mu je desna ruka. Ne mogu ti reći što da radiš, ali ti mogu reći ovo. Želio si znati zašto si ovdje. Zašto si postala kraljica? Rekao sam ti da Bog mora imati razlog. Ester, možda te on stavio ovdje na takvo vrijeme. Možda je ovo razlog. Ester, nikad se ne moraš bojati učiniti ono što je ispravno. Molit ću za tebe. Svi ćemo se moliti za vas.